Dragi učenici, dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Ova lekcija namijenjena je učenicima drugog razreda srednje škole. U nastavnoj temi osjetljivi govorit ćemo o patnjama mladoga Wertera kao popularno-kulturnom tekstu 18. stoljeća. Nakon ove lekcije moći ćete objasniti pojam verterizam na osnovi recepcije dijela u književno-povijesnom kontekstu, razmatrati dijelo u kontekstu popularne kulture, te stvaralački se izražavati potaknuti tekstom. Pribor koji će vam biti potreban za današnju lekciju čine bilježnica, olovka, računalo ili pametni telefon s pristupom internetu. Nedavno je na jednom od naših medija održana emisija pod nazivom Generacije Z, želim biti youtuber ili influencer. Gosti u studiju razgovarali su o utjecaju novih medija na mlade, posebice na generaciju Z, one rođene od 2000. nadalje, koje su nazvali prvom globalnom generacijom. Upravo oni u youtuberima i influencerima vide uzore s kojima se mogu poistovjetiti. Dakle, to više nisu pjevači niti glumci. Sada su to mladi ljudi, ljudi njihovih godina koji prepričavaju zgode iz vlastitoga života, promoviraju modne trendove i životni stil ili jednostavno komentiraju videoigre. Što je mladima toliko privlačno u youtuberima i influencerima? Zašto im bezrezervno vjeruju? Neki odgovor vide u spontanosti i autentičnosti ili potrebi da youtuberi komuniciraju sa svojom publikom, sa svojim pratiteljima, da se ne prave zvijezdama i da govore ono što mladi misle. Oni su svojevrsni glasnogovornici jednog dijela generacije Z. Pred vama je nekoliko pitanja. Razmislite i odgovore zapišite u bilježnicu. Pratite li youtubere i influencere? Zašto ih pratite? Vjerujete li im? Ako im vjerujete, zašto im vjerujete? Jesu li vam idoli ili uzori? Koje poruke šalju? Jesu li društveno odgovorni? Prepoznajete li pozitivne i negativne strane medijskih sadržaja kojima ste izloženi? Razmišljate li kritički o njima? Postoji li neka knjiga, film, serija, videoigra koja je utjecala na vas, na vaše razmišljanje, vaš stil odijevanja, vaše postupke? A što je s književnosti? Već vam je poznato da zbilja utječe na književnost. Književnici su oduvijek građu za svoje djela pronalazili u zbilji, u stvarnosti. Ali znate li jedan primjer, primjer kada je zbilja oponašala književnost? Što mislite, ima li književnost uopće moć oblikovati zbilju? Do sada ste u temi osjetljivi mogli saznati da je roman njemačkog književnika Johana Wolfganga Goethea, Patnje mladoga Wertera, epistolarni roman. Da je Werter hipersenzibilan mladić, nesretno zaljubljen u Lotu. Da doživljava društveni neuspjeh i da je roman prepun glagola voljeti i ljubiti. Naime, pisan je jezikom koji su neki kritičari nazivali jezikom srca. Ono što se sada vjerojatno pitate, to je zašto je ovaj roman postao tako slavan. Bilo je sličnih tema i prije. I prije su književnici pisali o nesretnim ljubavima i društvenom neuspjehu. Po čemu je onda roman Patnje mladoga Wertera poseban? Što je čitateljsku publiku privuklo ovom romanu? Zašto je djelovanje ovoga književnog teksta na čitatelje 18. stoljeća bilo tako snažno? Goethe ima 25 godina kada u Leipzigu 1774. izlazi prvo anonimno izdanje romana. Roman odmah doživljava senzacionalan uspjeh. Konačno izdanje
ono koje čitamo danas pojavljuje se 1787. jer je Goethe zbog snažne kritike nekih crkvenih i aristokratskih krugova izmijenio roman. Djelo je do kraja 18. stoljeća prevedeno na sve veće evropske jezike. Kritika je na strani publike, a hvali ga čak i Lessing, jedan od najznačajnijih književnika onoga vremena. Napoleon je djelo pročitao 7 puta, ali je Goetheu, doduše, zamjerio uvođenje društvene kritike u ljubavnu tragediju. Uskoro se pojavio i niz verterijada, odnosno prerada, imitacija, adaptacija i parodija. Prodaju se razni predmeti s Werterovim likom, ali se, nažalost, neki mladi ljudi ubijaju nakon čitanja ovoga romana. A onda još i zabrana. Što je to zapravo bilo privlačno u liku Wertera mladim ljudima s kraja 18. stoljeća? Na ovom mjestu prisjetimo se kakav je Werter. On je slab i odbačen, osjeća beznađe i poniženje. Nesretno je zaljubljen, nezadovoljan je socijalnim položajem, strastven je i hirovit. Nasuprot njemu lik je Alberta. Albert je s druge strane racionalan, čvrstoga karaktera, stabilan, nudi osjećaj spokoja, čestit je, uspješan i odmjeren. Zašto se Lota onda uopće koleba? Zašto uopće Werter? Zato jer Werter u sebi nosi sve ono što mladi ljudi Goetheova vremena osjećaju. Beznađe i patnju, nezadovoljstvo, pesimizam, društvenu nepravdu. On je jedan od njih. Mogu se poistovjetiti s njim, pa čak i po cijenu vlastitoga života. Werter je taj novi čovjek. Čovjek kojeg je Njemačka, ali i čitava Europa čekala. On je čovjek budućnosti, individualac, rušitelj staroga poretka, spreman suprotstaviti se društvenim normama. Time romantizam postaje prva pobuna mladeži, a Goethe, prvi književnik koji je to akumulirao u svom književnom dijelu. Ovaj roman ujedno je i Goetheov okršaj sa starom književnošću, ne tradicijom, već klasicističkom poetikom koja je osporavala slobodu stvaralaštva i nametala kruta prava. Moram još napomenuti da Werter ne odgovara današnjoj predodžbi muškarca, ali za 18. stoljeće muškarac koji plače, muškarac koji javno iznosi svoju intimu, muškarac koji se ne srami svojih osjećaja, mogao je zaista biti uzorom, dapače simbolom jedne epohe. Izlaskom romana započela je prava pomama za Werterom. Mladi su se oblačili kao likovi iz romana, muškarci u plavi frak i žuti prsluk poput Wertera, a djevojke u bijelu haljinu s visokim strukom i bljedo-crvenim vrpcama na ruci i prsima poput Lota. Mahnito su se pisala pisma, a najpopularnije žensko ime bilo Charlotte. Na sajmovima su Wertera prikazivali kao voštanu figuru, hodočastili su na grob mladoga Jeruzalema koji je Goetheu poslužio kao model za lik Wertera. A svaki iole osjećajan mladić razmišljao o tome kako će završiti kao Werter, a neki su se zaista i ustrijeli. Francuska književnica Madame de Stael izjavila je da je Werter pokrenuo više samoubojstava nego najljepša žena. U novije vrijeme osporava se broj samoubojstava izravno povezanih s Werterom. Navodno se samo 12 ljudi ubilo baš zbog Wertera, ali mit o smrtonosnom Werteru živi i danas. U psihologiji postoji čak termin Werterov efekt, koji označava pojavu povećanog broja samoubojstava nakon što to učini neka poznata ličnost. Jesu li vam poznati slični primjeri?
Razmislite također koja je uloga medija u izvještavanju o samoubojstvima. Baš iz navedenih razloga mnoge su zemlje zabranile roman. Bilo je nečuveno pisati o takvoj osobnoj priči, o ljubavi koja krši pravila, o mogućem brakolomstvu te javno prezirati društvo. Goethea su optužili da veliča samoubojstvo, a kako bi ublažio kritike na svoj račun, Goethe je napisao predgovor u kojem je uvjeravao čitatelje da Werther nije u pravu i da samoubojstvo nije rješenje. Ovo djelo potaknulo je niz književnih obrada, nastavaka, imitacija, dramatizacija, adaptacija i parodija. Jedna od prvih bila je Kristofa Fridriha Nikolaija, koji iz pozicije prosvjetiteljskog književnika piše parodiju Radosti mladog Werthera, u kojoj Albert, shvativši što Werther namjerava učiniti, napuni pištolj kokošijom krvlju, te tako spriječi Wertherovo samoubojstvo, a poslije toga mu sa zadovoljstvom preda lotu. Uz malo poteškoća, Werther odbaci svoju strastvenu mladenačku stranu i priključi se društvu, te postane ugledan građanin. Goethe je bio jako uvrijeđen i odgovorio mu je pjesmom Nikolaj na Wertherovom grobu. Werterijade su u 18. stoljeću ipak nicale jedna za drugu. Nerijetko su bile i zanimljivih naslova. Patnje mlade Werterice, Šumski brat, Patnje mlade Fani, Werterijade za staro i mlado, muško i žensko. Werther je ostao inspiracijom i u sljedećim stoljećima. Treba izdvojiti djelo Thomasa Manna, Lota u Weimaru ili Ulricha Plensdorfa, Nove patnje mladoga V. Nastala je i opera Werther, a snimljeni su i mnogi filmovi prema Goetheovom romanu. Djelo je ipak bilo toliko popularno da su svi htjeli imati nešto od Werthera. Poduzetnici su brzo reagirali. Na tržištu se pojavio porculan s figuricama Lote i Werthera. Kutije za biskvit i čaj, kao i lepeze, bile su oslikane motivima iz romana. Poznati slikari onoga vremena izrađivali su ilustracije inspirirani patnjama mladoga Werthera. U prodaju je pušten jedan parfem, a na sajmovima je često izvođen šlager Werther, uz druge vesele igre s pjevanjem, pučki vatromet i pantomimu. A motiv svjetske boli postao je motivom mnogih budućih umjetničkih djela. Roman Patnje mladoga Werthera jedan je od najutjecajnijih romana svih vremena. A što je s književnošću danas? Može li ponoviti Wertherov uspjeh? Može li više imati takav utjecaj? Molim vas, označite s kojim se tvrdnjama slažete. Na moje stavove mogu utjecati youtuberi, influenceri i poznate ličnosti. Književnost ima moć utjecati na zbilju. Werther je i danas utjecajan lik. Književni likovi postali su dio potrošačke kulture. Pročitajte, poslušajte ili pogledajte roman Ulricha Plensdorfa Novi jadi mladoga V, pjesmu Werther pop sastava Wise Guys, neku od mnogobrojnih filmskih adaptacija romana, posljednja iz 2016. Instagram stranicu Die Leiden des jungen Werther. Okušajte se u pisanju dramskog teksta, priče, parodije, popularne pjesme, služeći se motivima iz Goetheova romana Patnje mladoga Werthera. Aktualizirajte tekst, smjestite ga u suvremeni kontekst, ali pridržavajte se osnovne ideje djela,
te osobitosti teksta za koji ste se odlučili. Nakon toga popunite listu procjena. U jednoj od lekcija koje slijede u temi osjetljivi očekuje vas i javni govor. A ja vas lijepo pozdravljam u još jednoj video lekciji iz hrvatskoga jezika.